Martinović, izvolite. Hvala. Kako bi svi posjetioci ove predivne izložbe uživali u neograničenoj komunikaciji, prije svega internetu, sa svojim porodicama i sa svojim prijateljima, kompanija Emtel je pripremila u svaku kupljenu ulaznicu po jedan specijalni poklon, to je Emtel Prepaid Dino paket. Emtel Dino paket će sadržati 300 MB koje će naredna 3 dana od dana aktivacije moći da koriste svi naši korisnici koji dobiju, svi posjetioci zapravo izložbe, a ono što im mi svakako preporučujemo da zadrže svoje MGO Dino prepaid kartice, ne samo kao sjećanje na ovu divnu izložbu, nego i zato što će ih na našem Emtel meniju zvijezdica 105 araba čekati mnogo lijepih iznenađenja. U svakom slučaju svoj prepaid paket mogu dopuniti u svakoj od naših poslovnica, u poslovnici naravno u Budvi, najprije u svih ostalih 14 i naravno kod naših ovlašćenih dilera i distributera, kao i putem web shopa. Ubijeđena sam kao PR-ove kompanije i prijatelj ovog projekta da ćemo u ovoj izložbi, osim djece, naravno i mi odrasli, i takako uživati. Želim puno sreće i uspjeha i da Budva ove godine bude zaista posjećena, i to najviše povodom ove fenomenalne izložbe. Srećno!